Bez transparenata, podizanja glasa i prozivanja ubilju je održan prosvjed protiv komaraca. Okupljeni su poručili kako ne mogu živjeti, ali ni raditi od letećih napasnika. Krvopije su naštetile baranjskom turizmu. Imamo mali OPG gdje imamo mini životinje, dolaze nam turisti, dolaze nam djeca, slavimo rođendan, jel? I počeli smo otkazivati rezervacije zato što ne može se izdržati. Osim toga, naše životinje imaju rane po sebi. Najviše su nam stradali zečevi, oni imaju izloženu njuškicu i onda se grebu i to se inficira i strašna je situacija. Naravno da je nama problem komarci, pogotovo naveče, kako nama koji radimo u ugostiteljstvu, isto tako i gostima. Sve manje ljudi na našim terasama. Imam jedan autokamp i sad već 40% manje imam gostiju radi komaraca. Je li ove godine nešto specifičnije, više ih ima ili? Pa radi vodostaje. Više, to je 100%, ali to je trebalo već davno to riješiti prije nego je počela sezona. Svoje goste, koliko to mogu, pokušavaju zaštititi, posebno djecu. Moramo koristiti sprejeve koje koštaju svaki tjedan ili svaka 2-3 dana, koje koštaju 8 eura. A bez zaštite jedino preostaje zatvoriti se u kuću. Svi koji živimo u kućama i uređujemo svoja dvorišta, sa djecom jednostavno ne možemo živjeti u tom istom dvorištu, tako da dijete koje ima 2 godine ne zna se ni braniti. To je najveći problem. Prosvjednici traže da se problemu pristupi multidisciplinarno. Nije samo problem u špricanju, mislim da je problem malo širi. Jer ako neke populacije ima previše u hranidbenom lancu, onda to znači da neke druge ima manje. Pa ja pozivam i struku i znanstvenike da se počnu time baviti. A isto tako preporučavam proizvođačima sredstava za zaštitu od komaraca, repelenata, da ovdje otvore svoj istraživački centar, pa da onda nam počnu prodavati prave zaštite od komaraca. U općini Bilje ističu kako poduzimaju sve sukladno zakonu. Do sada je provedeno 6 tretmana po preporukama Zavoda za javno zdravstvo, što je koštalo oko 40.000 eura. Svjesni smo da je to bacanje novaca, da evo, tretirali smo u srijedu, danas je već ovdje neizdrživo, toliki je broj komaraca. Ovo je javno zdravstveni problem, gospodarski problem. U općini Bilje ljudi žive od poljoprivrede. Treba ući u plastenike, u kopaču, pa da vide ljudi kako je to. Turisti bježe, odlaze, tko će doći ovdje? Problem je stupanj zaštite Parka prirode Kopački rit koji ne dozvoljava sustavni tretman komaraca, što je, kaže Cickaj, suludo. Župan je, koliko se sjećam, najavio na zadnjoj sjednici županijske skupštine da će naši saborski zastupnici morati pokrenuti inicijativu da se izmijeni zakonski okvir i da se omogući sustavni tretman komaraca u zaštićenom području. Ja i općina Bilje i zaista svi mi dajemo punu potporu našim saborskim zastupnicima. Do tada slijede nove preporuke, nova zamagljivanja sa zemlje, a sljedeći tjedan i iz zraka, što sudeći po svemu neće dugoročno otjerati komarce.